Zahvaljujem. Evo, na početku bih podsjetila da smo mi prvi 2019. godine u našem programu za europske izbore progovorili o problemu priuštivog stanovanja. Tada smo bili napadnuti da se želimo vratiti u socijalizam. Pa evo, i zastupnik Župan nas je prije nekog vremena u Gradskoj skupštini napao s argumentom da što mi imamo određivati građanima što će sa svojim vlasništvom. Ali eto, sada je, hvala Bogu, rekla bih, tema priuštivog stanovanja postala i tema ove vlade, a vjerujem da je i zastupnik Župan, kao što smo danas čuli, promijenio svoje mišljenje. Međutim, ova vladina nova briga za priuštivo stanovanje još je daleko, kao što smo svi danas čuli, od konkretne realizacije. Nacionalni plan stambene politike od 23. do 30. još uvijek nije prezentiran javnosti, još uvijek nije do kraja izrađen, pa se onda događa da jedan prijedlog građana iz javnog savjetovanja o turističkim najmovima i stanovima za radnike, predlagač zakona proglašava dijelom strategije demografske revitalizacije Republike Hrvatske. Dakle, evidentno je da se radi stihijski, da se radi površno, da se problem priuštivog stanovanja ne rješava sustavno i da taj problem, ponavljam, još uvijek je samo, nažalost, na deklarativnom nivou. Mi se zaista nadamo da će se, što bi se reklo, prijeći s riječi na djela. I evo sada u ovom prijedlogu zakona isto tako se površno i usuđujem se reći stihijski prebacuje odgovornost vlade i države na susjede. I tako, kako će se tko snaći u svemu tome, netko će uspjeti nagovoriti susjede, netko neće, nekom će se neki susjed baš osvećivati za neku 50 stvari i to će biti još jedan povod za dodatno zategnute odnose među suvlasnicima kojih, nažalost, kao što znamo, ne manjka. No, upitno je isto tako, je li moguće ovakvo ograničavanje prava, ustavnog prava na vlasništvo. Naime, da li je to ona jedina nužna mjera kojom se može postići cilj povećanja broja stanova za dugoročni najam? Ministarstvo bi trebalo do drugog čitanja preispitati je li ta odredba o 80% potpisa ostalih suvlasnika za pravo na turistički najam usaglašena sa Ustavom Republike Hrvatske. Poseban problem predstavlja to što ministarstvo zove stanovi za radnike. Jasno je da se cilja na strane radnike koje gramzivi poslodavci smještaju u neljudske uvjete. I slažemo se, apsolutno se slažemo da itekako treba obvezati poslodavce da svojim radnicima osiguraju dostojne uvjete stanovanja i one koji se toga ne drže treba drastično kazniti, no neprihvatljivo je da to opet i ponovno rješava tko? Susjed, to jest suvlasnik. Stanovi za radnike, to se odnosi na sve radnike, dakle ne samo na strane radnike na koje je to očito ciljano, pa se onda pitamo što će biti sa svim tim radnicima i gdje će oni zapravo stanovati, jer je teško zapretpostaviti da će se 80% suvlasnika oko toga usaglasiti. I ovakva odredba najam stana za radnike je najam stana koji služi za smještaj više od 4 punoljetne osobe koje nisu srodnici do 3. stupnja, to se može odnositi i na studente. I što ćemo onda, koji ti studenti, kao što znamo, već tako i onako muče muku sa pronalaženjem stanova za najam. Da naglasim, dakle, mi podržavamo cilj, dakle, podržavamo nakanu povećanja broja stanova za dugoročni najam i vraćanja stanova u njihovu osnovnu funkciju, a to znači da služe stanovanju. No smatramo da je neophodno tom ogromnom i vrlo aktualnom problemu pristupiti sveobuhvatno, strateški, a ne ovako nedorečenim odredbama i prebacivanjem odgovornosti sa države na susjede.
I ponovit ću ono što je rekao moj kolega, smatramo da je najbolje otvoriti zakonsku mogućnost da država ili jedinice lokalne i regionalne samouprave imaju stvarnu moć da slobodno ograniče turistički najam vremenski, sezonski ili čak da ograniče ukupan broj stanova u turističkom najmu. Imamo dobre uzore u Europi, to su gradovi kao Barcelona, Madrid, Beč kojeg je spominjao i ministar i neke i mnoge zapravo druge europske metropole. Zagreb je u tom smislu politike priuštivog stanovanja poduzeo već mnoge korake, o tome je moj kolega Živković već detaljno govorio. Na temelju ovog zakona obaveza jedinice lokalne samouprave da sufinancira 1/3 ukupnih troškova uređenja pročelja postojećeg zgrada. Ja sam već u replici ministru, ali izgleda da me nije dobro čuo, rekla i želim naglasiti da u Zagrebu već imamo, ne da ćemo imati, znači radi se o prezentu pa i o već duže vrijeme, imamo dva gradska natječaja, jedan iz spomeničke rente i jedan za zgrade koje nisu pod zaštitom i oba su financiramo sa 80%, a radimo na novelaciji pravilnika prema kojoj ćemo, nadamo se, pokrivati 100% plus dokumentaciju. I to bi sve trebalo stupiti, ako će biti sve u redu, na snagu u prosincu, a novi poziv bi trebao ići u siječnju. Pri tome želim isto tako sugerirati i zamoliti i tražiti od ministarstva da promisli isto tako o sufinanciranju dokumentacije kako za pročelja, tako i za liftove. Dakle, u programu ugradnje dizala za postojeće zgrade propisana je mogućnost sudjelovanja jedinica lokalne samouprave u sufinanciranju ugradnje dizala u postojeće zgrade. I ja ću ponovo sada reći, objavljujem, imam tu čast da će grad Zagreb sasvim sigurno pratiti ovaj zakon sa dodatnih 33% sufinanciranja, što znači da će Zagrepčani imati 66% sufinanciranja za uvođenje liftova. Još jednom ću ponoviti, ministarstvo sugestiju za sve druge da se isto tako uzme u obzir sufinanciranje dokumentacije za koju vi vrlo dobro znate da nije jeftina i da isto tako predstavlja jedan značajan financijski izdatak za koji nisam sigurna da svi naši građani imaju mogućnosti. Želim isto tako naglasiti da se u potpunosti slažem sa kolegicom Mrak-Taritaš da se ugradnja dizala omogući naprosto svima bez ograničenja i bez specifikacije, jer dizalo u zgradi je naprosto pitanje kvalitete života i svi argumenti koje je kolegica Mrak-Taritaš iznijela su apsolutno stoje i evo moj isto tako snažna podrška njezinoj sugestiji, isto tako sa naše strane. I na kraju bih samo željela reći još jednu stvar. Ministar Bačić je u svom uvodnom izlaganju govorio o premalim kamatama na štednju, pa što je uzrokovalo da hrvatski građani prebacuju svoju štednju u nekretnine. Pa evo, treba ponekad povezati neke stvari i sjetimo se i moramo znati i moramo naglasiti da su banke u 2023. godini imale neto dobit od 91,7% u odnosu na 2022. Ponovit ću, neto dobit u 2023. godini banaka u Hrvatskoj je iznosila 91,7% u odnosu na 2022. a takav trend je i sada u 2024. Znači, gotovo 100% neto dobit koja odlazi nekim ulagačima u nekim stranim zemljama, a pri tome imamo, na primjer, tako nisku kamatu na štednju. U tom smislu, naravno, snažno apeliramo, tražimo da se stavi zakon na ekstra, to jest porez na ekstra profit i da se upotrijebe svi mogući alati koje država i Narodna banka imaju, da se kamate na štednju povećaju, jer bez toga i dalje ćemo imati preljevanje u nekretnine. I eto, na kraju bih rekla da nakana ovog zakona
je nešto što možemo podržati, međutim o konkretnim odredbama bi trebalo još podosta promisliti, poraditi i pogledati šta je sa usaglašenošću sa Ustavom. Aha. Tako da vjerujem da ćemo mi biti suzdržani. Zahvaljujem. Repliku ima poštovana zastupnica Puljak. Evo, poštovana kolegice, pitanje je i slažem se sa dosta vaših primjedbi da je dosta stvari u ovom prijedlogu zakona nejasno. Jedna od stvari koja je nejasna odnosi se na mogućnost, recimo, da agencije uzmu stanove, odnosno vlasnici izdaju za dugoročni najam agencijama, agencije dalje te stanove daju u kratkoročni najam. Kako će se to regulirati, recimo, evo, nije mi jasno iz ovog prijedloga zakona je li uopće predviđena nekakva kontrola za to ili će se jednostavno nastaviti s tom praksom koja postoji već danas. Poštovana zastupnica Grauhar-Kamun. Zahvaljujem na komentaru, pitanju. I taj problem o kojem ste sada govorili jasno govori da nije, da cijela situacija sa tim najmovima nije do kraja niti promišljena, niti obuhvaćene sve mogućnosti i sve situacije koje iz toga proizlaze. Naravno, postoji taj problem sa agencijama. Mi vrlo dobro znamo da ih ima nekakvih 600-700 agencija za uvoz stranih radnika. To područje nije uređeno, to isto tako znamo. Znači, cijeloj tom problematici treba pristupiti sustavno i sveobuhvatno. Naravno, nadam se da su vas iz ministarstva čuli da će za drugo čitanje poraditi i na tom problemu. Hvala.